David, u ime općine Betonigol, u ime svih vijećnika, neki su prisutni. Čast mi je da ste se okupili, našli malo vremena da veličamo sjećanje na tih 19 naših sugrađana koji su dali život za nekakve ideale koji su danas temelj našeg društva. Oni su bili nečiji otac, nečiji sin, nečiji muž. Jednog dana više se nisu vratili doma. Bili su naši sugrađani koji su živjeli u teroru, koji su živjeli u strahu od neprijatelja koji su napadali. Bio je čak i pradjed od moje cure u toj vrsti, u toj liniji. Srećom je on uspio ostati živ, tako da moglo je biti puno više nego 19 ljudi. Tako da evo, još jednom hvala svima što ste uspjeli doći ovdje, što ste našli vremena. Na nas je da iz povijesti povučemo nekakve crte, da naučimo iz povijesti, da se neke greške više ne ponavljaju. Hvala gradonačelniče, odnosno načelniče. Napravili smo jedan mali kiks, trebali smo minut šutnje nakon polaganja vijenaca, pa vas molim da sada za sve poginule u Drugom svjetskom ratu sa ovog područja i za tih 19 streljanih vojnika, mještana, partizana, možemo i tako reći, odamo počast minutu šutnje. Evo, ako dozvolite, ja bih rekao nekoliko riječi. Se mi permettete, vorrei dire due parole anch'io. Anzi, salutare prima di tutto tutti voi che siete presenti oggi a questa commemorazione. Želio bih vam zahvaliti u ime Udruge antifašista Bujštine što ste došli danas na ovu komemoraciju u čast 19 streljanih mještana, vojnika, pripadnika komande mjesta koja je bila oformljena odmah nakon kapitulacije Italije. To znamo da se desilo 8.9.1943. kada su mještani razoružali fašističke te garnizone i postavili komandu mjesta ovdje baš u Novoj Vasi, u sklopu školi, a jedan vod je bio i u Betoniglu. Tada je bio komandant komande mjesta Antun Plum. I ovo što vam ja sada pričam i što znamo, što sam vam ispričao i prije nekoliko godina, baš govorim iz sjećanja koja jesu upisana u naš zbornik Narodno-oslobodilački pokret na Bujštini. A isto tako te riječi, ta njegova razmišljanja i sjećanja je potvrdio i Ivan Turković, jedan od suboraca i ljudi koji su sudjelovali u to vrijeme u tim događanjima. Šta se desilo iza toga? Kako je postavljena ta komanda mjesta, oni su u stvari glavni zadatak imali da razoružaju, znači fašiste i taj fašistički garnizon, da skupljaju oružje, prehranu, odjeću i da pripreme mlade da odu u ratu, borbu protiv agresora. Agresor je polako pripremao ofenzivu, ali prije toga se desilo isto tako da je ta komanda mjesta dobila naredbu da likvidira praktički sve te fašiste koji su terorizirali narod, kojih je bilo stvarno dosta, iako su neke seljane primorali da se priklone fašizmu. I to je tako bilo. Neki su bili naravno gorljivi,
neki manje, ali se desilo da je ipak od 14.9. koliko se sjećam došla komanda od brigade koja je bila tu u Istri kao pomoć u Narodno-oslobodilačkom pokretu od 13. Primorsko-goranske divizije su dobili nalog da likvidiraju sve te fašiste. Tako da su 14.9. skupili 29 tih fašista i zatvorili ih isto u školu. Međutim, tu je nastala opća pobuna jer 29 fašista, to su bili pripadnici familija i svi iz familije su se počeli buniti, žaliti, plakat, vikat. To je cijela revolucija nastala tu u selu. I onda su Klun, komandant, je donio jednu odluku kompromisnu da svi oni potpišu jednu izjavu gdje će postati lojalni mještani ovdje i neće više terorizirati narod ili raditi ono po čemu su, ono što su radili ranije. I međutim, kako sam rekao, agresija njemačka je bila sve bliža i tamo početkom oktobra je počela ta poznata Romelova ofenziva pod nazivom Istrijen, gdje je baš tih dana, već 2., 3., 4. pobijeno po Istri 2000 boraca, isto toliko civila i spaljeno masu sela. Između ostalog, evo baš tu dolazimo na 4.10.43. kad je izvršena racija na trgu, ovdje gdje su skupljeni svi mještani i baš se desilo da su ti isti fašisti, ne svi, nego nekolicina njih. Prije sam rekao da sam pred neki dan razgovarao sa jednom gospođom koja ima danas 96 godina, onda je bila vrlo mlada, 16-17 godina. I ona se sjeća da se skupilo mnoštvo ljudi, da je bila ta racija gdje su fašisti opkolili kompletno selo i doveli su sve na trg. I desilo se da su 4 tih fašistona, bi mogli reći danas, prokazali i rekli koji su ti pripadnici komande mjesta. I tako da su izvukli tih 19 pripadnika komande mjesta i streljali ih istog časa. Klun je uspio i ranije otići jer su mu javili da se makne, da će njega prvog ubiti vjerojatno, pa čak i taj Ivan Turković koji je načuo da se tu nešto dešava, no štandar in pa ježi prkite macaranke ti, i kaže da je negdje stao tu iznad i čuo kad su pucali, kad su praktički streljali te jadne mještane, odnosno vojnike. To je stvarno bilo teško za to doba i za selo cijelo, jer 19 ljudi ubiti ovako u jednom trenu, sigurno da je bilo potresno. Međutim, kao što sam rekao prije, u cijeloj Istri se to dešavalo. U drugoj polovici istog mjeseca desila se još jedna ta njemačka ofenziva gdje je isto toliko ljudi otprilike poginulo, što civila, što boraca. Tako da je to stvarno bilo jedno strašno, loše vrijeme i loš mjesec, užasan mjesec za sve Istrijane. Znamo da je u Istri u toku Drugog svjetskog rata poginulo negdje oko 17.000 ljudi. Ja bih, kao što sam nekoliko puta već ponovio u ovim situacijama i na ovakvim komemoracijama, samo na Bujštini, a izvukao sam te podatke iz samog zbornika, ovog što sam rekao, Narodno-oslobodilački pokret na Bujštini, imenom i prezimenom, jer tamo onaj koji je imao priliku to pročitati baš piše imenom i prezimenom ko je poginuo kao borac, ko je poginuo u logoru,
civili koji su poginuli ovdje, čak i Španjolskog rata ima u Španjolskom ratu koji su poginuli. Izvukao sam podatak da je na Bujštini u toku Drugog svjetskog rata poginulo 485 ljudi. Od toga 243 boraca, 116 civila i 126 je ubijeno u logoru, odnosno nikad se nije vratilo iz logora. 121 se ipak vratio jer je bilo 247, ako dobro pamtim, ljudi koji su sa Bujštine prevezeni u logore. Tako da je stvarno to bilo jedno brutalno vrijeme i samo na ovakvim, ne samo, uvijek se mi prisjećamo, ali evo jučer smo vidjeli, smo bili na Golom otoku i bili smo u Kamporu, isto jedan logor, kažu, a profesor koji nam je jučer održao predavanje sat povijesti, rekao da je to bio najgori talijanski logor koji su fašisti otvorili, a bilo ih je sve skupa jedno 200-tinjak, gdje je samo u Kamporu pobijeno, odnosno prije će biti da umrlo od gladi, cirka 3000 ljudi. Znači, ne trebamo govoriti šta je sve tada bilo. Kad govorimo, nekako nam se čini virtualno i razmišljamo o tome, ali samo kad dođemo na takvo mjesto, onda nekako, ne znam, shvatiš da je to bilo još puno gore od onoga što ti možeš pročitati, što možeš shvatiti kad nešto pročitaš. Evo i ovdje imaš osjećaj stvarno ko da vidiš na kraju kako su oni streljani i šta je to moglo biti, pogotovo njihovim porodicama. I kažu, to ne smijemo nikad zaboraviti. Još je jedna rečenica dodatno, ne ponovilo se nikad. Međutim, i nažalost vidimo da se to stalno ponavlja. Svaki rat stalno donosi iste stvari. Tako da ne znam šta je u nama, ljudima, da jednostavno ne možemo neke stvari zapamtiti i ponavljamo uvijek iste greške, ali vjerujem da mi razmišljamo drugačije. Vjerujem da smo svi ovdje bar danas antifašisti i da živimo taj antifašizam i vjerojatno ćemo takvi biti, u stvari uvjeren sam, dok god budemo živi. I prema tome još jedanput izražavam pijetet prema svim tim žrtvama Drugog svjetskog rata, evo danas posebno toj 19-torici streljanih ovdje u Novoj Vasi i šta da vam kažem, hvala vam još jednom što su došli, što smo na taj način izrazili pijetet prema njima. Grazie, gdje se venuti, ci vediamo l'anno prossimo, penso sullo stesso posto. Grazie.